Danas sam tu, znači da bi vam predstavila stanje u županiji Zapadno Hercegovačkoj po pitanju pandemije koronavirusa. Trenutno podatak da je ukupno u županiji Zapadno Hercegovačkoj cijepljeno 13.496 osoba. Od toga prvu dozu primilo je 7.310 osoba, dok je drugu dozu primilo 6.186 osoba. Trenutno na raspolaganju imamo 2.167 doza cijepiva, pa ovim putem pozivam stanovništvo županije Zapadno Hercegovačke da se javi zavodu za javno zdravstvo u cijepnom centru Doma zdravlja kako bi se cijepili, jer cijepili je najučinkovitija mjera zaštite protiv koronavirusa. Ja bih se osvrnuo prvo, evo pitao bi, recimo primjer, podatak, vi ste sad pozvali na cijepu, kako se što nam obaziti? Podatak je vrlo vas, koji su oni kao za primjera, korupnih premijera Plenkovića, ostalo, niste se javni cijepu, evo gledaj, mi zanima koliko se u našoj vladi. Koliko je sad kolega vas, recimo, evo ja jesam. Ja sam čak malo zezan, da više imam skupni antivaksera, ali ne, ali javno neće, ne bi javno neće. Evo, šta me još zanima, ja sam recimo cijepio u Hrvatskoj i dobio sam burgozi, dobio sam na COVID, Eurocovid, to ono sad kad sam išao na utakmicu, nisam morao plaćati nekada 10 kuna, ako se cijepio duškom, oni su morali plaćati onaj krvni test, da bi ušli na polje. Evo vidim sad da pohvalim, vidim da je to sad dogovoreno da se može, ima aplikacija na Hrvatskom zavodu javnog zdravstva, da se može iz naših domova zdravlja poslati i dobiti se u Hrvatskoj autobusu. Mislim da naša županija je isto 20%, ne koliko smo bili, ili BiH, ali nisam ću pročitao neki dan. Nisam rekao koliko je postupka, nisam postupka. I da li su, evo recimo ja, nisam sad prijavljen, vjerojatno da sam se cijepio. Ja mogu sad kao kao se Hrvatsko otići u Dom zdravlja Ljubuški i prijaviti se nekom zavodu našeg zdravstva u županiji da sam se cijepio. Vjerojatno me ne vode u statistici kako sam se probao. Nema ministra, nažalost, ovdje, ali ja bih istaknula jednu činjenicu, znači da primjer države Izrael, znači koja je najveću stopu procijepljenosti imala, ima najveći porast oboljeni trenutno. Zanima me kako je to moguće ako su primljene obje doze. I ono što me još zanima, znači prije smo govorili da cjepivo rješava problem. Sada znači imamo situaciju da se kroz medije plasira da može biti da cjepivo koji su se vakcinisali cjepili, znači mogu biti zaraženi, mogu biti prenositelji zaraze, moraju znači imati iste probleme kao i ovi koji se nisu cijepili. Zanima me kako je to moguće ako to cijepivo nešto rješava i zašto jedna Švedska koja je davno znači raspustila sve mjere ima najmanju stopu oboljelih trenutačno. Je li to prirodni imunitet koji se stječe bez vakcinacije, možda bolji učinkovitiji nego što je to vakcinacija? Drugo pitanje koje sam htjela postaviti ministru vezano za cijepiva jeste statistika, znači tko vodi evidenciju nuspojava, koje su nuspojave prijavljene uz cijepivo COVID-19, znači da nam se to javno da na znanje, jer sam nedavno slušala na jednoj televiziji u URS-u jednu stručnjakinju, zanima me šta je s našom federacijom, šta je s našom županijom, gdje su ti podaci i ti podaci kao kažu da svaka vakcina ima spisak nuspojava, zanima me gdje su nama dostupni podaci za taj spisak nuspojava koji ima cjepivo COVID-19, a isto tako bi se referirala i na sva ostala cjepiva, pošto je ministra nema tu. Zanima me kako pedijatri prilikom znači, procjepljivanja djece, kako objašnjavaju li znači, posljedice, evo ja kao majka, meni niko ništa nikad nije rekao, imam dvoje djece koji su uredno primili sve vakcine, ali nisam bila upoznata da postoje neke mogućnosti. Pa me zanima, postoje isto tako popis svih nuspojava, svih cjepiva koje mi trenutno primamo i zamola bi da nam se dostavi evo na sljedeću sjednicu skupštine u Kolpinu. Hvala. Hvala, zastupnicu Rović, evo. Meni je ministru ove inicijative, pa da smo sam ministarstvo stavili na moguće uspjeva. Pa da je to ovdje što je gospođica Rović iznala,
iznala ove podatke, znači u svakom slučaju nas zanima koliko je procijepljeno stanovništvo zapadne Hercegovine u županiji, rekli se 12.000 ukupno, otprilike je 2.006.000 i nešto. To je od zadnjega puta kad smo imali sjednicu komisije, to je 6. ministra je tada preferirao ovdje, sada smo imali čini se 4.600 prije 30.6. a ukupno je bilo 10.000, znači od tada se potpuno se cijepilo 3.000. Ma gledajte, nije ovo ni mjesto, ni vrijeme da kažem da eventualno se raspravimo sa kolegica Lović. Ovo je već segment za epidemiologe, infektologe, molekularne, genetičare i tako da. Znači, vi o tome ne znate ništa, niti bilo ko nešto od toga zna, možda ja najviše. A gledaj, imali smo prilike da iščitamo svašta. Nažalost, nažalost, upravo što čitamo svašta po internetu, zato ponekad imaju ispade. Ja kažem, ja sam mislio sada reći da naše ministarstvo, vlada i ostalo uvijek, znači trebaju, znači, malo pozitive po ovom pitanju, malo radijskih emisija na ovom pitanju, gdje će doći određeni stručnjaci, sa određenim iskustvom. Znači, otiđite na infektivnu kliniku, samo s ovim podacima, koliko ih umalo, ja i danas sam sakral, on je umro, moj kum Juku, Rešić, umro Rome, umro je Ruža, Rešić, umro je Vada Menadić, Posuša, umro je Veti dan još Rešić, ja i dan četvrti su, mislim, Tokiće, kada su umro na koronu, tako da nisam sigurno da su ti podaci, u redu. Ovo što kolegica je govorila o nuspojavama, svaki lijek ima nuspojavu. U Hrvatskoj imate tri čovjeka koja su alergična, što se zna, na fiziološku otopinu. Fiziološka otopina je NaCl, slana voda ili glukoza. To je fiziološka otopina. Znači, razlupite šećera, popijete i kaže čovjek alergičan na to. Ili zasolite vode, znači, slanije pa solite. Na tome, svaki dom zdravlja, znači pacijenti sami prijavljuju bilo kakve urtike koji imaju bilo kakve alergijske reakcije, znači sami pacijenti prijavljuju domovima zdravlja. Zato kažem da je trebalo i tih nekih radijskih emisija, promotivnih materijala, bilo šta ako primijetite da se to prijavi obiteljskom liječniku, nadležnom ambulanti itd. Pa iz tih razloga možemo, ne trebamo mi to neko mailom dijelom, to ministar će izvijestiti ovo nikog koji su domovi zdravlja, kao još to je sada u tom nekom vremenskom periodu da umemo, samo sam htio reći da mi moramo imati, evo Hrvatska, jako puno na tu temu. Mislim, iz tog dijela nekoliko naših hrvatskih poznatih i genetičara i znanstvenika koji govore od Čikića, pa ne znam, njelove iz Kanade, glavnom infektologa iz Rijeke, sad nije nađeno, dođe neka, da ne gdje ste bili, ponasta priča je, jer kako se ne valja cijepiti, kako je ne znam neko. Naravno da je neko bolio. Evo imate zadnje izvješće, zadnje se infektivne klinike gdje u Zagrebu gdje leži 90 pacijenata, od kojih je, čini mi se, 20 respirator, samo jedan je koji je cijepen. Samo jedan. To je znači izvješće direktora infektivne klinike sa, na takav način se nije možemo, jer i to je poruka da se treba cijepiti. Može moj. Dragovoljno je dobrovoljno cijepljenje, pa evo šta će. Jurišić je lepika, zastupnica Lović. Problem jeste taj što medijima i medijskim nastupima su samo zagovaratelji cijepljenja. Znači vi ni na jednoj televizijskoj kući niste dobili priliku da čujete nekog liječnika, doktora, epidemiologa, stručnjaka iz te oblasti da priča o drugoj strani. Znači ja sam tip osobe i volim čuti obje strane. Nama se zadnje dvije godine plasiraju samo jedne te iste stvari. To je COVID-19. Koji god televizijski program upalite, koji god, ne znam, radijsku stanicu, samo se to promovira. Druga stvar, koliko je preminuli kod srčanog udara, koliko je preminuli kod moždanog udara, jel nam se ti podaci iznose na medijima? Nisu. Mogla bih, evo, ako imamo priliku da slušamo svaki put, i o tome mogla bih i Ministarstvo zdravstva da nas obavijesti o svim
u smrtima u prošloj prethodnoj godini da vidimo koji je to postotak, znači uvali, može i do ove godine, evo do 31.8. da vidimo samo postotak i da vidimo koliko je to tih bolesti, kad već pričamo o tim stvarima. Druga stvar isto koju želim, želim naglasiti, to sam već ponavljala, znači svaki izbor treba biti dobrovoljan, ali kad se nešto nameće, kad se nešto konstantno nameće, to nije uvijek. I znate šta, kolega, evo Juriš, vi ste spomenuli, ili ne znam ko je spomenuo, kolega Kupir, vi ste spomenuli putovanje. Najčešća rečenica i izjava koju sam čula od osoba koje su primile vakcinu COVID-19 jeste da mogu putovati. Nitko nije spomenuo zdravlje. Hvala. Samo da isprovocirati situaciju, onaj, kako su oboje mojih kolega iz HSP-a, nebitno koji, ja pratim malo hrvatsku situaciju i ulice Maju Pravosta, nemam ja, vi ne, jer imate na Facebooku, ja dobivam ti informacija, prvo da je to, da je Papa Satona što je primio cjepivo, a najviše ovi za dom spremni su protiv cjepiva, evo ja moram to reći, a razumije se isto kog i ja, znači ja se ništa ne razumijem, da se razumijem, ja sam lajk, zato primio sam cijepio, nikomu nisam rekao gdje se cijepi, ni gdje nemoj se cijepi, ni svoju ženu što. Tako da znate. Sama je odlučila, gleda me jednako ne slušaju. Ovaj će se. Mislim, to mi već ide na živce. Sve stručnjaci, i to sve tečina, nemojte se ljudi, puno je ti baš za dom spremni te desice, pa ja idla nisam desica, pa da sad lječica nema pojma. Ono, ja sam se cijepio, i to neki doktor Zelenka tamo što liječi neke židove bogataše, eto on jedan pametan liječi bogataše, ali one ima, vjerojatno njegu neko napisa pa je da dobro proda. Mislim, ipak stručnjaci su stručnjaci. Sad možemo mi, evo, gospodin Lauc je neki dan izašao malo sa drugim podacima, isto je bio javno uvijek, bio je javno uvijek, znači nije, ja sam lajk, najbolje kad mi lajci, tamo jedan moj kolega na Facebooku odlučio se cijepiti, ali ajde postavit će pitanje na Facebooku, hoću li se ili neću, povika, nemoj, to je srtonski, ovo ono, ja sam lijepo napisao, Nikola, ja sam se cijepio, ti odluči sam, nemoj da te niko nagovara. Znači ja za se sam nagovaram. Cijepio sam se, nisam sigurno da sam dobro napravio, možda ću primiti treću dozu ako treba. A to je moja odluka, nikoga nisam došao, kam mi nagovara, gdje se cijepi, to je dobro, ili gdje nemoj se cijepi. Ali puna mi je glava tih stručnjaka po kafićima, što ja rekli, i oni bi Bajdena zamijenili, a nemaju pojma u mojoj Šipovači, tamo dođu Ljuško dokument neki uopće nije izra. Hvala. Zahvaljujem. Ali još jedan ne postavljamo. Završavam. Ovaj će se tečiti. Kolega, ja isto tako nisam nikome rekla ni da se vakcinira, ni da se ne vakcinira. Ja samo konkretno i jasno postavljam pitanja na koja imam pravo dobiti odgovor od Ministarstva zdravstva. Jel postoje nuspojave? Naravno da postoje, pa zašto nam ih ne kažete javno? I to je to, ja samo to hoću. Druga stvar koju želim naglasiti ovdje je vezana za to, kažu, brinjemo se koliko je umrli. Koliko je dnevno pobačaja u svijetu, jel to neko promovira, čak se i zagovara, evo, SAD, Biden je neki dan ponovo izišao, znači s tom istom. Koliko je umrlih tu, koliko je gladnijih na svijetu, jel ima hrane, naravno da ima, što se ne rješava problem? E, toliko, hvala.